Pozdrav fanovi! Dobrodošli na naš kanal. Danas vam donosim ekskluzivne vijesti koje će uzdrmati svijet nogometa. Prije nego što počnete, ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na kanal kako biste primali sva ažuriranja iz prve ruke. Zvijezda Real Madrida Luka Modrić mogao bi se vratiti kući. Dinamo Zagreb čini sve što može kako bi uvjerio veznjaka da se vrati u Hrvatsku, no što je Modrića natjeralo da razmisli o povratku u Hrvatsku. Hrvatski klub je čak iskoristio novinsku stranicu kako bi ponudio igrača. To je hrabra strategija, ali mogla bi uspjeti. Dinamo Zagreb spreman je učiniti sve da ga vrati. Ali što to znači za Real Madrid? Gubitak Modrića bio bi veliki udarac za španjolsku momčad. A za Modrića, je li ovo kraj njegove ere u Real Madridu? Dinamo Zagreb čini sve da ga vrati. Klub treba Modrićevo iskustvo i vještinu za osvajanje naslova. No, je li Modrić spreman za povratak kući? Modrić je već postigao puno s hrvatskom reprezentacijom, ali može li i Dinamo Zagreb odvesti do uspjeha? Što misliš, navijače? Vjeruješ li da će se Modrić vratiti u Hrvatsku? Ostavite svoje mišljenje u komentarima ispod. I ne zaboravite dati taj like kako biste pokazali da pratite ovu vijest. U međuvremenu, osvrnimo se na neke od najnevjerojatnijih trenutaka u Modrićevoj karijeri. Veznjak je poznat po svojoj vještini i viziji igre. Dinamo Zagreb jedva čeka da se Modrić vrati. Hoće li prihvatiti prijedlog? I to je to za danas. Fanovi, ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako biste primali još ekskluzivnih vijesti iz svijeta sporta. Do sljedećeg videa.